Sazina Jarunu pod pokroviteljstvom Gradskog ureda za obrazovanje, kulturu i sport grada Zagreba održana je tradicionalna utrka, međunarodno otvoreno prvenstvo Zagreba u kajaku i kanu na mirnim vodama, u sklopu koji se održao naravno i memorijal Matije Ljubek. Više od 200 kajakaša i kanuista nastupilo je na ovogodišnjem izdanju natjecanja. Sjajna priča, opet doslovno okupacija Jaruna mladim lavovima ovog sporta. U sklopu prvenstva održala se i 13. međunarodna memorijalna utrka kanuista Matija Ljubek na 1000 metara. Olimpijski pobjednik i aktualni svjetski prvak Atila Vajda opet se odazvao organizatoru i opet slavio ispred sunarodnjaka Šaradipala. Treći je bio naš Nikica Ljubek. It was good. Thank you so much because Nikica is my one of my best friend in Europe and he's... Bilo je dobro. Naravno, Nikica je jedan od mojih najboljih prijatelja. Pozvao me na ovu poznatu utrku. Bilo je zadovoljstvo. Sjajna utrka. Nikica mi je rekao da nije baš u dobroj formi, no danas je pokazao usprkos tome što je u maratonu, da je u dobroj formi za ove kratke staze. Ovo je memorijalna utrka oca mog prijatelja. Znao sam Matiju kao i cijelu familiju, naravno, oni su moji prijatelji. Isto tako svojim dolaskom htio sam pomoći organizatoru, jer mislim da je sjajna stvar kada se okupi na jednom mjestu ovoliko puno djece. And what are your plans for this season? Of course, our plans is to go to World Championship this year organized Moscow. Želja mi je ove godine nastupiti na svjetskom prvenstvu u Moskvi. Želim ponoviti prošlu godinu, obraniti naslov prvaka, no bit će jako teško. No ja znam što mi je činiti. Na kraju riječ dvije sa našim Nikicom Ljubekom. Malo sam bio začuđen kad smo došli na start, nisu bile pune staze. Iako smo u prijavama imali sve pune staze, čak smo neke morali i odbijati zato što je ovo pozivna regata. Znači, samo pozivamo 9 sportaša, odnosno mi izaberemo koji će 9 ići u finale. Međutim, neki se nisu pozvali, neki nisu došli. Također i ovaj datum je uvijek malo zeznut, jako puno kontrola ima po svijetu, jako velikih natjecanja, tako da uvijek se nekako križamo s njima. Mislim da možemo puno bolje još biti. I tvoji planovi za kraj, za ovu sezonu? Pa ja imam za 2 tjedna imam europsko prvenstvo u maratonu. I zatim jedna mala pauza i u krajem 9. mjeseca mi je svjetsko prvenstvo u maratonu. Portal sportnedjeljom.hr. Saznajte na vrijeme sve uz vaš sportski džoker sportnedjeljom.hr.